Časni oci, dragi građani ovog predivnog grada, želim da vam i nama svima čestitam krsnu slavu, Spasovdan. Vjera je ono što nas je kao narod očuvala. Vjera koja nas uči i strpljenju i trpljenju. Da volimo naše, da ljubimo naše, ali da u trpljenju i praštanju volimo, ljubimo sve drugo. To nam krsna slava, da smo živi i zdravi i da proslavimo zdravlje i sreću veselje. Hvala. Pažljivo sam slušao vašu besjedu, uvaženi episkope, gospodine Silvane, kada ste govorili o jednoj važnoj poruci koja me raduje, a to je da se lagano počinju dešavati one migracije, ali u suprotnom smjeru. Da naš narod koji je rasejan, duhovno ipak povezan, vraća se ovdje. Moj zavjet, naš zavjet, da li se bavili svjetovnim i duhovnim jednim izazovnim radom, jeste da naš život upravo posvetimo tome. Da pokažemo našim primjerom da je ovo zemlja, da je ovo grad, da je ovo mjesto, da je ovo otadžbina u kojoj se može i u kojoj se vrijedi živjeti. Dakle, to je zavjet koji kad god nam je krsna slava treba da damo. Mora da pobjeđujemo mnogo toga, da pobjedimo sami sebe, nekad našu sujetu, nekad našu gordost, sve izazove koje imamo da bismo izgradili zdravije i kvalitetnije društvo. E to je dokaz šta je u našem narodu svijeća koja danas ovdje gori, krsna slava koju ponosno slavi naš hram koji se obnovio i izgradio kada je bio porušen iz pepela, tako i naš narod, tako i Banja Luka mnogo puta obnavljana. I mi ćemo graditi, obnavljati, ovdje živjeti, a uvijek kao pravoslavni hrišćan poslati poruku da u ovom gradu ima mjesta za svakog čovjeka, svakog prijatelja i svakog domaćina, da se živi zdravi i da nazdravimo za naše zdravlje, spasenje i današnju molitvu, jer smo se molili za naše zdravlje, naš grad, za naš narod i sve ljude ovdje. Živi, živi.